lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan. U lokalnom Podravskog radija Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su nakon pristiglih nalaza testiranih uzoraka na SARS-CoV-2 virus na području županije potvrđena dva nova slučaja bolesti COVID-19. Na području županije trenutno je aktivno 98 slučajeva bolesti COVID-19, ozdravilo je 23 osobe, a na bolničkom se liječenju nalazi 26 osoba. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 8033 ljudi. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se strogo pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. U prostorijama društvenog doma u Kloštru Podravskom sukladno svim epidemiološkim mjerama održana je svečanost u povodu dana općine Kloštar Podravski. Načelnik općine Siniša Pavlović zahvalio svim uzvanicima na dolasku te se osvrnuo na projekte koje je općina realizirala u proteklom mandatu naglasivši kako su veliku pomoć u njihovom ostvarenju pružili županija i resorna ministarstva. U proteklom mandatu realizirano je 50 projekata u različitim sektorima, naglasio je načelnik, kazavši kako je općina brinula za one najstarije preko programa Zaželi kroz koji je zaposleno 20 geronto domaćica, a izgrađen je i dječji vrtić. Obnovljena su i izgrađena dječja igrališta, energetski su obnovljeni i opremljeni društveni domovi, matične i područne škole, modernizirana je javna rasvjeta te je izgrađeno reciklažno dvorište vrijedno 6,2 milijuna kuna. Svečanosti su prisustvovali župan Darko Koren i zamjenik župana Ratimir Ljubić te saborski zastupnik i načelnik općine Kalinovac Darko Sobota, koji su čestitali dan općine te istaknuli kako je Kloštar Podravski primjer kako se treba zalagati za interese svojih mještana te da služi kao primjer općine koja je dokazala da zna kvalitetno pripremiti projekte i samim time sigurno spada među najbolje općine na području županije. Obilježavanje dana općine svojim nastupom upotpunio je glazbeni sastav Gurbonuk čije su članice izvele nekoliko prigodnih pjesama. Spomenimo kako je u sklopu dana općine u naselju Prugovac župan Darko Koren svečano otvorio nove prostorije vinarije poznatog vinara Alena Bana, koji je prisutne upoznao sa vrijednom investicijom, procesima proizvodnje vrhunskog vina te svim djelatnostima kojim se OPG Ban bavi. Učenici i učitelji osnovne škole Molve u tjednu od 17. do 21. svibnja bili su u Španjolskoj, ali samo virtualno u online okruženju. Bio je to i tjedan upoznavanja španjolskih partnera u projektu Rainbow koji je osnovna škola Molve provodi s partnerima iz Finske, Grčke, Njemačke, Poljske i Španjolske. Voditeljice su im učiteljice Mirjana Kelemin i Marija Halaček. Upoznali su područje Valencije, točnije provincije Alicante i grad Orihuela. Škola San Bartolome ima da 72 učenika u vrtiću i 140 učenika do 6. razreda i jedna je od najboljih u provođenju Erasmus Plus projekata. Učenici osnovne škole Molve su se tijekom virtualne mobilnosti uključivali u videokonferenciju sa svim partnerima. Svaka je zemlja predstavila jednog književnika koji je dio svojeg života proveo u egzilu. Na engleskom su jeziku molvarski učenici govorili i predstavljali svoje istraživanje o njemačkom književniku Thomasu Mannu. Središnja ličnost ove aktivnosti bio je poznati španjolski pjesnik Miguel Hernandez, rodom upravo iz grada domaćina. Kao hrvatski predstavnik u ovoj aktivnosti predstavljen je proslavljeni kipar i pripovjedač Ivan Meštrović, koji je također dio svojeg života proveo izvan Hrvatske. U nekoliko kvizova molvarski su se učenici natjecali sa svojim prijateljima iz Europe u znanju o predstavljenim temama. Objavili su i svoje pjesme nastale tijekom mobilnosti s motivima molvarske škole, prijateljstva i školskih radosti. U stvaralačkom dijelu slikarskih su tehnikama obogaćivali portrete književnika koje su upoznali. Za grand finale projekta i virtualne mobilnosti učenici su upućeni kako pripremiti za sadnju, posaditi i njegovati sjeme datulje, to jest palminog drveta. Sjeme su poslali Španjolci svakoj školi partneru te aktivnosti sadnje bilo još jedan način povezivanja. Sjeme treba najprije proklijati, zatim se sadi i njeguje u toplom okruženju, a treba nekoliko godina dok ne izraste. Raste polako, baš kao što polako rastaju i djeca. S pozitivnim mislima na mogući susret u novim projektima, učenici su završili zadnju mobilnost ovog Erasmus Plus projekta.
Prema izvješću policijske uprave Koprivničko-križevačke županije provedenim kriminalističkim istraživanjem sumnja se da je osumnjičeni 75-godišnjak s koprivničkog područja nedozvoljeno posjedovao dvije malokalibarske puške, zračnu pušku, dva revolvera, bubanj za revolver, tri pištolja, zračni pištolj i 2540 komada raznog streljiva. Oružje i streljivo je oduzeto zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela, nedozvoljene posjedovanja, izrada i nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari. Protiv osumnjičenika je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu. Također, jučer je građanin na križevačkom području prilikom košnje trave na okućnici pronašao ručnu bombu koju je preuzeo policijski službenik protueksplozijske zaštite. Iz policijske uprave i nadalje pozivaju građane da se pridruže akciji Manje oružja, manje tragedija za sigurniju budućnost bez oružja. Nadalje, jučer se dogodile i dvije prometne nesreće s materijalnom štetom kao jedinom posljedicom u Križevcima i Svetoj Heleni. Kultura. Centru za kulturu Drago Britvić iz Pitomače je temeljem odobrenog programa koji potiču čitanje i razvoj čitateljske publike u Republici Hrvatskoj za 2021. godinu Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske osiguralo financijska sredstva za realizaciju projekta Kreativni kovčeg. Pod nadležnošću Centra za kulturu Drago Britvić u interpretacijskom centru Kuća Petra Preradovića provodit će se sastanci književnog kluba, radionice interpretacije, biblioterapija, predavanje o književnosti Hrvata u dijaspori, radionica čitanja slikovnica i pričaonica te predavanje i radionica o mitovima i legendama. Navedeni programi bit će besplatni za sve sudionike i održati će se u skladu sa svim preporučenim epidemiološkim mjerama. Realizacija projekta će biti od lipnja te sve do studenog 2021. godine. Navedeni projekti uspješno je pripremljene uz suradnju Centar za kulturu Drago Britvić i tvrtka Draft DOO. U galeriji naivne umjetnosti u Hlebinama u subotu je otvorena izložba Slavka Stolnika pod nazivom Sloboda i sklad začudnog kolorizma, čime je u sklopu obilježavanja Međunarodnog dana muzeja obilježena i 30. godišnjica Stolnikove tragične smrti, jednog od poznatih pripadnika takozvane Zagorskog kruga naive. Riječ je o prvom samostalnom predstavljanju Slavka Stolnika u Hlebinama koje je upriličeno zahvaljujući uspješnoj suradnji Muzeja grada Koprivnice s varaždinskim kolekcionarom Vladimirom Malogorskim. Prigodnim govorima ljubiteljima umjetnosti obratili su se ravnatelj Muzeja grada Koprivnice Robert Čimin, kustosica i autorica predgovora kataloga Helena Kušenić, kolekcionar Vladimir Malogorski i načelnica općine Božica Trnski, a izložbu je ispred Koprivničko-križevačke županije svečano otvorio zamjenik župana Ratimir Ljubić, koji je tom prilikom istaknuo važnost promicanja kulture te zahvalio svima koji su sudjelovali u pripremi ove vrijedne izložbe. Izložbeni postav predstavlja 25 umjetnina koje se mogu razgledati do 27. lipnja 2021. godine, a projekt je realiziran sredstvima Koprivničko-križevačke županije i grada Koprivnice. Ženski nogometni klub Graničar Đurđevac s radom je počeo 1.3.2017. i trenutno broji 57 članica koje se natječu u tri kategorije. S tim da je prije toga je klub postojao pod imenom Podravske Sesvete i onda smo prešli u Đurđevac zato što je Đurđevac grad koji podržava sport, podržava napredak, pomaže koliko god može u svojim mogućnostima da bi se popularizirao sport. Najviše što je, klub se takmičio dvije godine za redom u prvoj Hrvatskoj ženskoj i malo nogometnoj ligi za prvaka Hrvatske. Nismo bili prvaci, ali bar smo pokazali da i naša županija i naš grad imaju svoje dostojne predstavnike u tome takmičenju.
Isto tako takmičimo se u drugoj hrvatskoj ženskoj nogometnoj ligi gdje smo dosta dobri i isto tako naše kadetkinje se takmiče u drugoj ligi Centar gdje su jako, jako dobre. Uvijek ima mjesta za poboljšanje i s promjenom uprave i trenera i svega ostalog mi smo pokrenuli jedan veliki proces da privučemo što više naših cura iz našeg grada od 7 do 77 godina kako bi mogli se baviti aktivno sportom bez nekakvih velikih troškova, samo je potrebno srce, dobra volja i tenisice i dalje sve do toga. Rekao je najavno u emisiji Neki novi klinci u programu Podravskog radija trener Zdenko Juričan. Gošće emisije bit će i kapetanica i igračica kluba Valentina Županić koja je u ženskom nogometnom klubu Graničar došla iz zagrebačkog Dinama. Krenula sam na početku sa braćom igrat, moja braća su krenula, tako sam ja krenula sa njima. Oni su odustali vrlo brzo, no ja sam dalje nastavila. Promijenila sam jako puno sportova, ali našla sam se u tom muškom sportu, kako kažu. Obožavam ga, treniram ga i igram ga sa srcem i ne bi ga mijenjala. Pa reakcije su podijeljene, ima i dobrih i loših, ima i predrasuda, stvarno su podijeljene, ali iskreno neko ko voli, neko ko jednostavno stoji iza svojega, može sve prebroditi. I ima i ono savršenih situacija i stvarno ima i loših, jednostavno treba naći neki balans. Uvijek ženski nogometni klub Đurđevac jako puno daje curama i jako puno, znači imamo veliku podršku od njih, tako da jednostavno samo mora se cura odlučiti na koju stranu žele ići. Emisiju poslušajte u nedjelju, odnosno danas u 18 sati i gledajte na vizualu Podravskog radija u isto vrijeme. U subotu je održano pojedinačno kadetsko prvenstvo Koprivničko-križevačke županije u šahu na kojem je šahovski klub Picok iz Đurđevca nastupio sa 7 natjecateljica i natjecatelja. Najveće uspjehe postigli su Matija Mihočka i Gabriel Kapitanić koji su osvojili druga mjesta u svojim kategorijama. Svoje nastupe završili su i Lovro Mlinjarić, četvrto mjesto u kategoriji MU9, Nika Rončević, četvrto mjesto u kategoriji ŽU13, Pavel Domović, peto mjesto u kategoriji MU13. Danas još igraju Karlo Šokec i Borna Živku koji nastupaju u kategoriji MU15. Prvenstvo je održano na 4 lokacije, od kojih su dvije bile u Đurđevcu. Na turnirima u Đurđevcu sudili su suci Marin Domović i Gordan Fuček. U trećem kolu seniorske lige tenisači teniskog kluba Đurđevac su bili uvjerljivi u gostima u Ivancu, te su iznenadili domaćina i odnijeli pobjedu rezultatom 5-2. Bio je ovo sjajan nastup protiv vrlo jake ekipe Ivanca koja je vodeća ekipa grupe. Adam Markovica je na desetki u organizaciji teniskog kluba Vartex s 3 pobjede u grupi ušao u zlatnu, najjaču grupu gdje je zaustavljen u četvrtfinalu. U petak 21. svibnja odigrano je 22. kolo druge Hrvatske rukometne lige Sjever u kojoj su se susreli rukometni klub Đurđevac i rukometni klub Garešnica. Đurđevačke rukometašice upisale su nove bodove pobjedom 52-30, a u srijedu je u Peterancu odigrana odgođena utakmica 19. kola prve županijske nogometne lige Koprivničko-križevačke županije u kojoj je na domaćem terenu nogometni klub Panonija Peteranec dočekala ekipu NK Mladost Molve. Domaćin je pobjedio rezultatom 2-1, a jučer je odigrano 22. kolo prve županijske nogometne lige u kojoj su se susreli Mladost iz Molva i Bratstvo iz Kunosa. Molvarci su uzeli nove bodove pobjedom 4-3. Isto tako, ovog vikenda se igra 26. kolo četvrtke nogometne lige Bjelovar-Koprivnica-Virovitica. U jučerašnjem ogledu NK Tomislav iz Drnja igrao je u velikim Zdencima protiv ekipe NK Zdenka 9-1, pri čemu su domaćini pobijedili rezultatom 1-0. Ekipa iz Drnja idućeg vikenda dočekuje ekipu Slatine na domaćem terenu. Danas se još sastaju Tehnika Koprivnica i Pitomača, te Ferdinandovac i Suhopolje, dok je NK Mladost iz Kloštra Podravskog u ovom kolu slobodna. Sve današnje utakmice počinju u 17.30. Vrijeme. Za kraj vrijeme danas u većini krajeva sredinom dana i poslije podne djelomice sunčano uz porast na oblake uglavnom na sjevernom Jadranu, u Gorskom kotaru i središnjim predjelima mjestimice kiša ili poneki pljusak s grmljavinom. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 19 do 24. Vrijeme sutra na sjevernom Jadranu i u unutrašnjosti umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom i pljuskovima uz mogućnost grmljavine. Najviše kiše pasit će u najzapadnijim krajevima, lokalno i obilnije, a najmanje u najistočnijim krajevima.
krajevima. U Dalmaciji djelomice, na jugu i pretežno sunčano, te uglavnom suho. Najniža temperatura zraka od 7 do 12, na moru između 13 i 18, a najviša dnevna uglavnom od 16 do 22, u Dalmaciji između 23 i 27. Đurđevac i njegova okolica na ovom trenutku mjeri 21 Celzijev stupanj uz pretežno oblačno vrijeme. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.